U današnjem videu ću vam pokazati kako da napravite najjednostavniji, a ujedno tako ukusan kolač. Za početak ćemo sjediniti suhe sastojke. Šalica od 2 dl će nam biti mjera. Potrebno je 2 šalice brašna, 1 šalica šećera, 2 šalice griza, 1 vanilin šećer i 1 prašak za pecivo. Sastojke izmiješajte i podijelite ih na 3 jednaka dijela. U posudu za miksanje stavite 3 jaja, 1 vanilin šećer, 2 dl mlijeka i 1 dl ulja. Zatim to izradite mikserom. Potrebno je oko 1 kg jabuka. Jabuke ogulite, zatim ih izribajte. Dodajte cimeta po želji, grožđice i 1 vanilin šećer. Ukoliko jabuke nisu dovoljno slatke, dodajte i šećera. Tepsiju dimenzije 20x35 cm premažite sa margarinom. Zatim posipajte 1/3 suhih sastojaka. Rasporedite polovinu naribanih jabuka. Zatim drugu trećinu sastojaka i rasporedite ostatak jabuka. Jabuke prekrijte sa ostatkom suhih sastojaka. Vilicom napravite male udubine. Zatim to sve prelijte sa smjesom. Ostavite tako da odstoji 5 minuta. Kolač stavite peći na 180 stupnjeva Celzijevih, otprilike nekih 30 minuta. Kad se kolač ohladi, posipajte ga sa šećerom u prahu. Budite mi zdravi i veseli!